Za nešto manje od dva tjedna, Donald Trump bi po drugi puta u povijesti trebao postati predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. A prema medijskim izvješćima, Europska unija se već pripremila na odmazdu protiv Donalda Trumpa. Planiran je veliki ekonomski rat EU protiv Donalda Trumpa po ovome što možemo čitati u medijima, Europska unija ovoga puta je spremna i želi uzvratiti snažno i brzo odmah nakon njegovog postavljanja za predsjednika. I Njemačka je bogata zemlja, barem na papiru. No mora postojati nešto iza svih tih brojki, inače ne bi mogli šakom i kapom dijeliti novac po svijetu i nahraniti pola svijeta u isto vrijeme u Njemačkoj. Ali ipak moramo primijetiti da prosperitet u Europi, a posebno u Njemačkoj, dolazi uglavnom od slobodne trgovine, slobodnih granica i globalizacije. Osobito u Njemačkoj koja ima jako malo ili nimalo sirovina. Ovisna je o globalnoj trgovini. Ovisna je o jeftinom uvozu energije i sirovinama, koje tada inženjerske vještine u Njemačkoj pretvaraju u visoko kvalitetne proizvode koje izvozimo. Izvozimo i prodajemo u cijelome svijetu. I najvažniji trgovinski partneri Njemaca su naravno Europska unija, SAD, ali i Kina. I prema vanjsko-trgovinskoj bilanci, SAD je bio najvažniji izvozni kupac u Njemačkoj u 2023. godini. I dobar ekonomski odnos sa Sjedinjenim američkim državama je jako bitan za Njemce ukoliko se žele riješiti svojih dobara, znači svojih proizvoda. I baš zato zabrinjava činjenica da Europska unija sada priprema nekakav ekonomski rat sa SAD-om, bez obzira tko bude predsjednik Sjedinjenih Američkih Država na sljedećim izborima. Naime Europska unija priča o nekakvoj radnoj skupini o Trumpovoj radnoj skupini koja bi trebala uzvratiti brzo i snažno ako Trump bude izabran za novog predsjednika. I stvarno se morate zapitati nemaju li političari u Europi važnije teme i važnije stvari o kojima se trenutno moraju brinuti. Trenutno u Njemačkoj imamo milijune drugih briga. I trgovinski rat sa Amerikancima bi trebao zapravo biti zadnji na ovoj listi. Znači potpuno nebitna stvar zapravo. Znači Europska unija se sa vlastitom radnom skupinom priprema za pobjedu Donalda Trumpa na sljedećim izborima. No međutim oni se ne pripremaju samo za pobjedu Trumpa nego i u slučaju da pobjedi Harris. I ova skupina koja se naziva interno Trump Task Force ima sjedište, a gdje je drugdje nego kod von der Leyen. Što vi mislite, da li Trump treba biti izabran za novog predsjednika Sjedinjenih američkih država? Da li je to upitno? Napišite mi u komentare. No kako god, ovaj task force već ima pripremljenu listu proizvoda na koji će podići carine. I kažu da će na ovaj način moći uzvratiti brzo i snažno na sve Trumpove zahtjeve. Naime, ovdje je argument da su izvukli pouku iz prošlog trgovinskog sporazuma sa Trumpom i da zato žele biti spremni. I Brisel već ima popis koji su američki proizvodi na meti. Znači, naša šefica Europske unije, von der Leyen, najkorumpiranija, znači političarka u povijesti Europske unije, želi napasti Donalda Trumpa ekonomskim putem. I tu samo vidite koliko je Europska unija očajna i kratkovidna. Naravno da vi možete započeti trgovinski rat sa SAD-om i udarati jedni drugima carine i poreze. No jedno što ovi političari zaboravljaju je da Njemačka više izvozi u SAD nego SAD u Njemačku. To očito svi zaboravljaju. Jedno od najvažnijih izvoznih proizvoda su njemački automobili. I ako uzmemo sve njemačke proizvođače automobila zajedno veći je izvoz nego u kinu i ako trump dođe i uvede još veće poreze na automobile iz njemačke tada će se taj izvoz jako smanjiti i amerikanci će jednostavno kupovati jeftinije američke automobile u svojoj zemlji i morate shvatiti da mi u europi i u njemačkoj koristimo jako puno američkih usluga svatko od nas koristi google facebook microsoft amazon razno razni cloudi za ogromne firme. Znači bilo da se radi o privatnom korištenju Whatsappa, Facebooka ili korištenje nekih ogromnih cloud servisa za velike firme, većina ih dolazi iz Amerike. I tu se isto mogu podići cijene. A mi ovdje u Njemačkoj nemamo alternative za te usluge i proizvode. Tako da bi opet na kraju štetu snosili mi potrošači i naravno cijelo gospodarstvo. Znači političari u Njemačkoj i Europi su stvorili takvu negativnu klimu znači u Europi da ovdje zapravo nitko ne želi ulagati novac. Ako pogledate realno u Europi nemate ni jednu čistu europsku tehnološku firmu koja je na nekom visokom nivou. Čak i SAP koja je jedina recimo tvrtka Europi koja imalo valja u tehnološkom smislu i ona nazaduje. Najvažniji uvozni proizvodi iz Amerike su naravno nafta, ugljen i plin. Znači jasno se iz ovoga vidi da iz Amerike uvozimo uglavnom energiju. I ako Trump recimo za uzvrat, digne jednostavno poreza na ovo, onda možemo svi zajedno reći laku noć. Tada će energetska kriza u Njemačkoj postati još gora. I iz ovoga jednostavno možete vidjeti da taj ekonomski rat mi jednostavno ne možemo dobiti jer ako uzmete samo u obzir njemačke proizvođače automobila to će biti jako težak udarac za njemačku ekonomiju a već sada se nalazimo znači na samom dnu znači zapravo ostaje upitno kako bi izgledao trgovinski dogovor između europske unije i amerike ako trump dođe na vlast i svi ovi porezi znači i nameti koji se uvode trenutno na kineske automobile je zapravo ulizivanje trump u njemačkoj trenutno imamo poseban soj političara koji imaju poseban mentalitet. Naime, kada postoji negdje problem, umjesto da se traže inovativna i dugoročna rješenja, problem se jednostavno prikriva drugim problemima. Mislim da ste ovo mogli vidjeti u nekim balkanskim zemljama. To vam je primjer kao da vas svrbi stopalo, a vi uzmete pilu i održate si nogu da riješite problem. Čestitam. Ako dođe do ekonomskog rata protiv Donalda Trumpa, Mislim da nećemo proći dobro. Znači odmah u startu bi trebalo tražiti inovativnija i bolja rješenja, a ne uvoditi razno razne carine i poreze protiv američkih proizvoda. Trebalo bi gledati kako Europu, a posebno Njemačku ponovno učiniti atraktivnijom za investicije. Jer trenutno u Njemačkoj ne postoje apsolutno ništa što bi moglo privući investitore i velike firme da ulažu u ovu veliku zemlju. Treba si jednostavno priznati da je trenutno stanje tako i iz toga svega onda treba zaključiti da ne trebaju dodatni ekonomski ratovi pogotovo ne protiv tako velikih zemalja. Prvo treba očistiti u vlastitom dvorištu, a onda ići dalje. Trgovinskim ratom sa bilo kime sigurno neće postići ništa dobro. No nažalost sa gospodinom gospođom fonda der Leyen i sa Ampel koalicijom sve je moguće. Sve što nije normalno je kod njih normalno. Što vi mislite o mogućem gospodarskom ratu protiv Donalda Trumpa? Slobodno mi napišite svoju procjenu i prijedlog rješenja u komentaru ispod videa. A mi se vidimo u idućem klipu. Pozdrav!